Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobrovečer i dobrodošli u Zoom Zagreb. Sa 110 glasova danas je u Hrvatskom saboru izglasana Istanbulska konvencija. Večeras imamo dva zanimljiva gosta, no svaki u svom dijelu emisije. Na samom početku pozdravljam gospođu Jadranku Kosor, bivšu predsjednicu Vlade Republike Hrvatske. Lijepi pozdrav, dobrovečer, dobrodošli. Dobrovečer, hvala vam na pozivu. Mnogi su opisali ovaj petak 13. kao pravi politički triler da će se odvijati u Saboru već od ranog jutra zbog Istanbulske konvencije, ali i zbog izglasavanja nepovjerenja ministrici Martini Dalić. Kako ste vi vidjeli cijelu ovu političku situaciju? Svakako da će se današnji dan još dugo analizirati. Sigurno da će politički analitičari imati dosta posla. Prije svega zbog Istanbulske konvencije koja je konačno ratificirana u Hrvatskom saboru. Evo, usput bih željela reći da smatram da je trebalo to učiniti davno prije, dakle da je to trebala učiniti vlada Zorana Milanovića, pa onda vlada nakon toga i kad je već došla ova vlada na početku mandata ove vlade. Zašto je to sada zanimljivo i sama Istanbulska konvencija pada zapravo u nekako drugi plan? Zato što se upravo na glasanju o zakonu u kojem se ratificira ta Istanbulska konvencija pokazalo prvi put u povijesti hrvatske politike, ali prvi puta u povijesti najjače, najveće i povijesne stranke, a to je HDZ, da su, i to ne mali broj zastupnika, dakle, glasali protiv zahtjeva predsjednika stranke. Dakle, nije toliko važno predsjedništvo stranke, odnosno vodstvo stranke, jer su i na vodstvu stranke glasali različito. Dakle, bilo je nekoliko ljudi i to ljudi koji spadaju u ono što se zove vodstvo zaista stranke i oni koji su izabrani kao što je zamjenik, nego zbog činjenice da je na tom projektu inzistirao osobno predsjednik stranke i da je na neki način sve svoje adute predsjednik stranke bacio upravo na Istanbulsku konvenciju. Dakle, prvi put se dogodilo da se jedan veliki broj zastupnika, ja se sad to usudim reći, jer 14 je bilo protiv, jedan je bio suzdržan, to je 15, međutim i dvojica zastupnika HDZ-a, kako se kasnije pokazalo, nisu uopće glasali. Znači, to je ukupno 17 zastupnika, što kad se radi o vladajućoj stranci, naravno, jest jedan ogroman broj. Naravno da su manje više svi od tih koji su glasali protiv. Poslije toga snažno podržavali i dalje vladu, dakle u izjavama, medijama i tako dalje. Ali će taj prostor sa tim događajem, ta činjenica, ta, kažem, presedanska činjenica koja se nije događala ni za vrijeme lijevih vlada, dakle da je tako velik broj glasao protiv zahtjeva predsjednika stranke, dakle sjećamo se vremena i Račanove vlade i Milanovićeve vlade, jest otvorila neku vrstu Pandorine kutije. Hoće li i što će iz te Pandorine kutije zaista izletiti, mislim da ćemo relativno brzo vidjeti, ali prema izjavama Andreja Plenkovića nakon svega vidjelo se da on te zastupnike zapravo stavlja u tri grupe. Neke koji su zaista po savjesti, neke koji su bili pod pritiskom, a i neke zbog nekih političkih zapravo, mislim da nije upotrebio izraz ambicija, ali zbog nekih političkih situacija. Prema tome, ako tome pribrojite prosvjede koji su se dogodili u Zagrebu i u Splitu. Ti prosvjedi su jako zanimljivi. Prvi puta se čulo da u Splitu, koja znamo da uvijek je nekako HDZ dobije, se čuje o Plenkoviću odlazi. Prvi puta jednom predsjedniku Hrvatske demokratske zajednice, predsjedniku Vlade Republike Hrvatske, koji dolazi iz Hrvatske demokratske zajednice, šalje se poruka takva iz Splita. Dobro, Split jest na neki način indikativan, međutim, moramo biti pošteni, bilo je prosvjeda i u moje vrijeme bilo je prosvjeda doduše. Evo, kad je uhićen primjerice gospodin Purda, pa su prosvjedovali branitelji, pa je bilo Facebook prosvjeda koji su bili naravno politički intonirani i tako dalje. Ali ovo je nešto drugo. Ovo u Splitu, ali i u Zagrebu, su bili zapravo velikim dijelom birači HDZ-a. I još jedna činjenica koja je možda manje vidljiva, dakle, jedan dio ljudi, hrvatskih branitelja koji su organizirali prosvjede u šatoru protiv Milanovićeve vlade,
Sad su se pojavili na ovim prosvjedima koji su se pretvorili zapravo u prosvjede protiv predsjednika vlade. Ne toliko, dakle, njega se apostrofiralo. Dakle, ti isti ljudi koji su dobivali potporu i od Andreja Plenkovića u šatoru dok je bio europarlamentarac, sad su se pojavili i na jednom i na drugom mjestu, primjerice gospodin Glogoški, u prosvjedima koji su se od prosvjeda protiv Istanbulske konvencije zapravo pretvorili jednim dobrim dijelom i u prosvjed protiv vlade, odnosno predsjednika vlade. Ja mislim da ako izbori ne budu relativno brzo, ako ne budu prijevremeni, da će, jer se radi o vjernim, kao što ste čuli i vidjeli, dakle, to su, mnogi su ljudi došli iz zaleđa dalmatinskog, dakle iz zaleđa, iz Splita i drugih gradova. To su vjerni birači Hrvatske demokratske zajednice i ako ne bude brzo izbora, oni će vjerojatno opet glasati za HDZ. Međutim, jedan dio i ljudi u samom HDZ-u sasvim sigurno će sa dodatnom sada pozornošću gledati što se događa. I kažem, ta poruka koja je upućena predsjedniku, vraćam se u Sabor, zastupnika, ali ne bilo kojih zastupnika. Dakle, tu je zamjenik predsjednika izabran na Saboru stranke. Ja se čudim mnogima koji sada, nakon tih događaja, govore sad će se Plenković njih lijepo riješiti. Ne možete se riješiti zamjenika predsjednika stranke koji je izabran na Saboru. Puno se govori o gospodinu Stieru. O njemu bih htjela samo reći, budući da je bio moj savjetnik. Ja bih htjela upravo da prokomentirate, jer sam vas slušala u jednom intervju. Jako ste ga nahvalili. Rekli ste da je jedna... Nisam ga nahvalila, nego sam govorila istinu i svoje iskustvo. Dakle, on je primjer vjerodostojnog političara. Ni ja se kad-kada nisam slagala s njim dok je bio moj savjetnik. Oko Istanbulske konvencije se naravno ne slažem ni danas. Ali on spada među one jako rijetke političare, pogotovo od danas, s kojima znate na čemu ste. Dakle, on je među rijetkima koje svoja stajališta nije promijenio. Dakle, kad je ulazio u vladu Andreja Plenkovića, Andrej Plenković je znao kakav profil je Davor Stier. On je znao da će se Davor Stier sigurno protiviti mogućoj koaliciji s HNS-om. I Davor Stier je napravio nešto što većina političara koje ja poznajem to ne bi napravila. Odrekao se mjesta potpredsjednika vlade i ministra vanjskih poslova, što je najprestižnija pozicija zapravo u vladi, uz premijera. I otišao je, vratio se u Sabor. Znate što to znači odreći se zapravo tog jednog... Pa rekla bih je elitnog posla, jer se puno putuje. Ministar vanjskih poslova je osoba isto koja je štićena osoba po našem medijski jako zanimljiva. Apsolutno. I radi jedan fini posao. Dakle, odrekao se toga zbog toga što nije mogao prihvatiti činjenicu da HDZ tjera Most i koalira sa HNS-om, koji HDZ-u nikada u povijesti HDZ-a nije bio bliska stranka, i još mu daje u ruke obrazovanje, što ja isto tako se slažem da velika stranka kao što je HDZ, nešto tako jako važno, jako osjetljivo za budućnost zapravo naroda i države, a to je obrazovanje, ne bi trebala davati u ruke. Dakle, ali kad uzmemo da je samo, pardon, gospodin Karamarko dao policiju i pravosuđe, koji su zapravo najvažniji represivni aparati u državi, u ruke Mostu, samo da bi se sastavila vlada. Ali sad je Karamarko daleka prošlost. Ne, ovdje se radi o drugoj situaciji. Ovdje se radi o preslagivanju, odnosno takozvanom rekonfiguriranju, kako ga je zvao gospodin Plenković. I jedan dio sigurno i članova i birača HDZ-a nije bio zadovoljan što se ide sa strankom koja je, pa i u ovom mandatu, dakle ove vlade koje vode Andrej Plenković, sjećate se, nazivala tu vladu Titanik vladom. Ivan Vrdoljak, ne znam što nije sve najgore izgovorio o HDZ-u. A onda se pokazalo da je zapravo cijelo to vrijeme paralelno dogovarao novu moguću koaliciju. Dakle, Davor Stier je pokazao da ne mijenja stajališta, nešto iznimno vrijedno, i da i po cijenu vlastite marginalizacije neće od toga odustati. Dakle, on je politički tajnik, vjerojatno će sada krenuti njegova smjena, što je zapravo logično. Zašto sam nije dao?
ostavku. Ne bi ni ja dala ostavku. Ne, ali zato ako se držite nekih principa, ako ne vjerujete u ono što predsjednik... Ne, on vjeruje. On vjeruje kao politički tajnik u ono što je njegova agenda. Dakle, on očekuje da ga se smijeni i mislim da se to trebalo dogoditi već onda kad je otišao iz vlade. Znači, kad se vratio u Sabor, kad je rekao ja se s ovom politikom ne slažem, tada je trebao predsjednik stranke predložiti da se izabere drugi. To je sasvim logično, jer to predlaže predsjednik stranke. Da. Međutim, svi govore sada šta je sa Davorom Stierom, treba ga smijeniti, ali je tu i drugi tajnik, dakle, gospodin Kovač, koji je međunarodni tajnik. A ako se bude smjenjivalo Davora Stiera zato što je glasao protiv, otvorit će se pitanje logično gospodina Kovača. Da? Dakle, koji je... ali zašto... I sad spomenut ću još gospodina Klimana, jednog od zastupnika koji su glasali protiv. Dakako, tu treba pribrojiti i gospodina Culeja, ali i gospodina Brkića. Zašto? Zato što su to sve zastupnici HDZ-a koji su osvojili velik, velik broj preferencijalnih glasova. Oni su svi između 9 i 14 tisuća preferencijalnih glasova, svatko od njih. I to su ti glasovi koji su zapravo donijeli pobjedu HDZ-u na parlamentarnih izborima. I o tome sasvim sigurno i itekako će se voditi u stranci računa. Jednostavno se mora računiti. Govorim to zbog onih, pogotovo sa ljevice i nekih analitičara, kaže sad njih sve treba pomesti i napraviti zapravo novi HDZ. To je jednostavno. Ja bih zamolila vas komentar na doktora Ivana Ćelića. Svi su se iznenadili njegovim glasom protiv Istanbulske konvencije. Pa nekako u medijima se počelo da gospodin Ćelić nije davao izjave. Činilo se da je on jedan od onih koji se slaže sa stavom predsjednika i da nekako Istanbulska konvencija će proći i onda na glasanju gospodin Ćelić glasa protiv. Pa to vjerojatno su govorili oni koji nedovoljno poznaju gospodina Ćelića. Tako da mislim da on isto spada među one koji imaju jasno izražen svoj stav i ne boje ga se izreći. Dakle, to je nešto što bi u politici trebalo biti, gledajte, bez obzira jel se slažemo s takvim ljudima ili ne, ali trebalo bi biti na cijeni, da to tako kažem, i trebalo bi to vrednovati. Zato što je, ja bih uvijek radije imala iza svojih leđa profil političara poput Davora Stiera, nego bilo kojeg drugog od, pa čak i među mnogim onima koji su glasali za Istanbulsku konvenciju, a vjerojatno zapravo nisu sami na čisto da je to najbolje. Dakle, ako ti uvjerenje govori... Puno se govorilo o savjesti. Dakle, po savjesti su glasali neki za, a neki protiv. Dakle, glasati za Istanbulsku konvenciju je isto trebalo po savjesti oni koji su glasali za. Dakle, oni su morali biti uvjereni 100% da je to dobro. Gospođo Kosor, evo, da možda mi pojasnimo našim gledateljima. Ali neki iz oportunizma... Da, ali evo, kad kažu glasajte po savjesti, prije svega uzimamo da svaki čovjek ima savjest. Ne može se to u velikim strankama. Da, znam, ali evo, mene zanima, znači, imali smo dva suzdržana, tu je gospodin Šuker. U sabornici je bilo 6 saborskih zastupnika koji nisu glasali. Zanimljivo, 3 iz Živog zida, 1 iz Mosta, 2 iz HDZ-a i dobro, odsutno je bilo 3. Kada kažu glasaj po savjesti, što to zapravo znači? Evo, ja ću uzeti primjer. Prvi puta u Hrvatskoj se desio jedan politički seks skandal, gospodin Lucić, i on je glasao, znači, isto također protiv Istanbulske konvencije. To morate pitati gospodina Lucića. Kad ali da nam malo objasnite to kad ne, kažu predsjednik stranke glasajte po savjesti. Ne, on uopće nije, pa radi se o tome. Pa to je politička činjenica. Dakle, koliko ja imam informacija, a imam ih po onome što čujem razgovarajući s ljudima, ali čitajući, gledajući, dakle, nije na kraju predsjednik HDZ-a rekao zastupnicima da glasaju po savjesti. Nego se to dogodilo tako što je jedan broj zastupnika rekao da će glasati protiv. Na predsjedništvu njih 10. Dakle, nebitno je koliko... Dakle, ja mislim da mnogi griješe kad tu gledaju brojke pa uspoređuju koliko je na jednoj strani, koliko je na drugoj. Treba gledati stvari, kako bih vam rekla, treba gledati uvijek cjelinu. A cjelina kaže...
kaže da se to u HDZ-u nikada nije dogodilo. Zašto spominjem upravo tu činjenicu? Zato što je HDZ velika stranka. Ona se uvijek u Tuđmanovo vrijeme zapravo kvalificirala kao narodnjačka stranka. Ne kao demokršćanska, kao narodnjačka. Predsjednik Tuđman je htio imati narodnjačku stranku i okupljati vrlo široko. Kad se to izgubilo? To je odjednom preko noći Tomislav Karamarko zapravo preformulirao u demokršćansku stranku, a svi ovi ljudi, najbliži suradnici danas Andreja Plenkovića, su zapravo to podržali u vrijeme Tomislava Karamarka. No, velika stranka, ali inače stranke tako funkcioniraju, da kad se donese odluka o nekom pitanju, onda i kad se donese većina glasova, to je normalno tako, inače bi se stranke raspadale, jel? Onda je to obvezujuće za sve članove. Zato je ovo presedanska situacija, zato je ovo jako neobično i zato ovo može biti neki indikator o događajima sljedećih dana, mjeseci, godina na političkoj sceni u Hrvatskoj. Zato što, kažem, jer se, rekla sam, otvorila Pandorijina kutija, otvara se. Sada svaki put sljedeći se može možda očekivati da ponovo zastupnici traže da mogu glasati prema savjesti ili da se uvijek javi dvoje, troje koji kažu ne, mi za ovo nećemo glasati. U ovako tankoj većini kakvu ova vlada ima, vidjeli smo danas 71-76 za gospođu Dalić, to je kroz iglene uši. Znači, u takvoj situaciji gledati ponovo i brojati svaki glas u vlastitoj stranci je jako teško održivo na duže vrijeme. Danas smo isto tako po prvi puta, kolege novinari su rekli, vidjeli da je predsjednik vlade imao potrebu ponovo izaći za govornicu, replicirati predsjedniku kluba zastupnika SDP-a Arsenu Bauku i ponovo obrazložiti zašto se uvodi Istanbulska konvencija, nešto par riječi o interpretativnoj izjavi, i mnogi su komentirali da to zapravo uopće nije običaj. Što nije običajno? Da, ide se ponovo za govornicu. Da, se ponovo ide za govornicu, ponovo objašnjava. To je pokazatelj koliko je njemu bilo važno i koliko mu bilo stalo i koliko se zapravo vezao za taj projekt. Tim više je onda ovo neobično da upravo znajući, upravo zbog činjenice da su zastupnici HDZ-a znali da je njihovom predsjedniku to od iznimne važnosti, političke važnosti, da ih je ipak tako veliki broj glasao protiv ili nisu glasali ili su bili suzdržani. Ja moram priznati da sam očekivala ipak nešto manje. Znači, ja sam negdje očekivala ispod 10 da će biti, a i to bi bilo puno. Jer gledajte, da je glasalo i dvoje protiv, to bi opet bilo puno i to bi opet bio presedan. To bi opet bio presedan. Ali 14 plus 1 plus ova dvojica koje se nisu ni uključili, to se može tumačiti svakojako. Znate, tako da ćemo, kažem vam, neka vrsta te Pandorine kutije je otvorena. Hoće li iz nje izlijetati u buduće išta ili ništa? Ali ovo glasovanje također oko povjerenju potpredsjednici vlade jest prošlo za malo. I zašto to treba sada posebno analizirati? Zato što sa tako krhkom većinom, gdje se neće više sa 100% sigurnošću znati hoće li netko od vlastitih zastupnika jednostavno ne doći ili ne glasati ako se s nečim ne slaže. Jako je teško raditi, jako je teško provoditi reforme, a upravo gospodin Plenković je rekao da će ovo biti godina reformi, a evo mi smo praktički već u polovici travnja. Stiže nam sezona. Da, i stiže sezona i nakon toga zapravo, ja mislim, u 9. mjesecu počinju zapravo žestoke pripreme za europarlamentarne izbore. I to je to. Znači, sljedeća godina je svakako izborna i predsjednički izbor i tako dalje. I od reformi onda se više ne može očekivati. Gospodin Plenković je
ja ću to reći ovako kolokvijalno, jednostavno ignorirao prosvjede, nije ih želio komentirati. Ono što je komentirao je praktički marginalizirao što se događalo u Zagrebu, što se događalo u Splitu. Kao da se to njega ne tiče, glas naroda se mora čut, glas naroda se treba čut, ali to su otprilike izjave koje smo imali prilike čuti. O brojkama nećemo koliko je ljudi bilo, jer to zaista... To ne može se pomiriti policija. To je, da, teško jako. U ovom trenutku zaista nebitno. Nebitno je. Koliko je ljudi bilo, činjenica je da ih je bilo. Da. Bilo ih je na trgu, bilo ih je na Splitskoj rivi, ali i sami ste sve rekli, to su zapravo glasači Hrvatske demokratske zajednice. I da im se ne posveti ni malo pažnje, da im se ne da nekakav malo veći komentar ili da se zapravo prokomentira uz rečenicu dvije, svako ima pravo izreći svoje mišljenje, je pomalo čudno. Pa dobro, to je dio taktike, vjerojatno, i PR taktike, da se tome ne pridaje nevelika pozornost. Međutim, činjenice se ne mogu staviti po tepih. Dakle, ono što se dogodilo se više ne može vratiti unatrag. Meni se ipak čini da, odnosno, radila sam da posao, pa znam, ne može to ne ostaviti traga i sve to što se dogodi kad ljudi izađu na ulicu. Ja bar ne poznajem političare tako tvrde i otporne na tu vrstu reakcija građana da to ne bi izazvalo zabrinutost. Tako pretpostavljam da i gospodin Plenković nije baš sasvim ležeran u tom smislu, ali on ima taj stil odavanja ležernosti u svemu. Međutim, mislim da u ovoj situaciji, kažem, kad se ovo dogodilo unutar stranke, ne bih ja to nazvala raskolom, ali činjenicom, kad se sjetite koliko je puta bio održan klub zastupnika HDZ-a, pa predsjedništvo, pa drugo predsjedništvo, znači da je on osobno obišao dosta županijskih organizacija HDZ-a, da je tamo osobno ljude uvjeravao i da je osobno i vjerojatno uvjeravao i ono tete-tet i neke zastupnike da to ne čine. I na kraju tog, dakle, uložio je ogroman trud, bavio se Istanbulskom konvencijom do sada, čini mi se, puno više nego mnogim drugim projektima. Rezultat jest kakav jest. Dakle, da ipak jedan lijepi broj, nažalost lijepi pod navodnicima, vlastitih zastupnika kaže ne, zapravo ne slažemo se s tobom. Što znači da ih nije uspio uvjeriti. Da ih nije uspio uvjeriti u svoje argumente. Može li se pogledati kao svojevrsna pobjeda Andreja Plenkovića kada dobiješ 110 saborskih zastupnika koji glasaju za ono što on, kako kaže, njegovu agendu? Gledajte, on mora dobiti prije svega vlada. Da nije oporba ta koja plješe, koja jedan dan kritizira žestoko i pljuje, a drugi dan onda plješe. Dakle, da nije oporba glasala, vladajuća koalicija to ne bi izglasala. Ali šaroliko je društvo koje je glasalo. Iz Mosta su glasali, znamo da je gospođa Stenja Linić glasala. Da, oni Živi zid... Oni su suzdržani, ali od njih smo navikli da oni žele uvijek biti drugačiji, pa su suzdržani. No, evo, ja bih vas kao ženu prije svega zamolila da prokomentirate tri dame saborske zastupnice, gospođu Mariju Jelkovec iz HDZ-a, gospođu Sonju Čitković iz Mosta, te gospođu Brunu Esih, Neovisni za Hrvatsku, tri žene koje su rekle ne Istanbulskoj konvenciji. Ja mislim da ne bi bilo dobro poimenično sad nabrajati. Ne, pa dobili su, izašli su podaci koje glasaju protiv. Stavljati ih na stup srama, to moraju činiti birači. Činjenica da je Istanbulska konvencija jest okvir za zaštitu žena i moje mišljenje da je Istanbulsku konvenciju, ako ne prije, onda trebalo pustiti u proceduru u onom trenutku kad je gospođa Tomašević izašla sa svojom strašnom pričom u javnost, izložila se maksimalno i praktički ostala sama i na kraju sve povukla. I mislim da je tada trebalo reagirati i reći dosta je, ovo je zadnja točka, odavde dalje ne može. Idemo staviti u ratifikaciju Istanbulsku konvenciju. To će biti politička poruka par excellence. I ja sam sigurna nekako da se to učinilo u tom trenutku,
kad je ta žena, kažem još jedan put, izložila sebe, napadnuta od okoline, napadnuta od vlastite obitelji, ostala potpuno sama i izgovorila stvari koje se zapravo teško izgovaraju u javnosti, nitko, manje više nitko ne bi ni pisnuo, znate, jer upravo zbog toga što je njen suprug bio visoki dužnosnik HDZ-a, župan, ali na kraju ovog dana ratificirana Istanbulska konvencija, evo, sjetimo se gospođe Tomašević i hoće li njoj biti od ovog trenutka bolje? Neće. Zašto to govorim? Zato što i drugim marama, tisućama i tisućama koje možda ovog trenutka, odnosno sigurno, i ovog trenutka dok mi razgovaramo o tom važnom dokumentu, vjerojatno trpe svaku vrstu nasilja, i fizičko, i psihičko, i ekonomsko. Puno je posla pred državom, puno, i vidjet ćemo naravno već kod usvajanja državnog proračuna za sljedeću godinu hoće li se ta ratifikacija Istanbulske konvencije odraziti i na proračunu. Dakle, minimalno što se može već u prvoj godini odvojiti znatno veću količinu sredstava za autonomne ženske kuće, za skloništa za žene žrtve nasilja, za njihovo osposobljavanje. Kad konačno odu od nasilnika, da im se da potpora, da se prekvalificiraju, da se školuju dodatno. Dakle, da stanu ono, kako se kaže, na svoje noge, da se mogu zaposliti. Za sve to treba novaca. Dakle, proračun za sljedeću godinu će već biti test i vladajućih kako stvari stoje sa provedbom Istanbulske konvencije. Međutim, oprosti, samo bih htjela reći, pljesak uvijek je bilo tako, a tako i sada. Pljesak ljevice svakom predsjedniku HDZ-a jest kratkotrajan pljesak. To vrijedi naravno i obrnuto, ali ne sjećam se da se i kad pljeskalo Milanoviću, na primjer. Prema tome, to nikoga ne treba zavarati, jer birači sa ljevice neće nikad glasati za HDZ. I ovo može biti izgledati kao neko pomicanje u centar. Samo tu uvijek treba voditi računa da se ne izgubi onaj temelj glasača HDZ-a koji uvijek donosi minimum 25%, pa onda na više, a velik dio među takvima su bili i jučer na rivi. Za kraj je samo još jedno pitanje. Rekli ste, otvorena je Pandorina kutija. Što to zapravo će u praksi značiti? Mislite li da će i mislite li da može si Hrvatska demokratska zajednica u ovom trenutku dopustiti bilo kakve unutarstranačke sad nove peripetije, svađe, ili će se jednostavno konsolidirati? Istanbulska konvencija je potpisana i nekako okrenuti ka boljem, uspješnijem za hrvatskog čovjeka, hrvatski narod, i da prestanemo gledati sve one buseve koji odlaze s našim građanima. Pa, evo, i danas su zastupnici koji su glasali HDZ-a, koji su glasali protiv, su svi nakon toga govorili da je sve u redu, da nema nikakvog raskola, da je to sve u najboljem redu, da podržavaju vladu i tako dalje. Međutim, s jedne strane ostaje onda pitanje zašto niste ipak na kraju poslušali svoga predsjednika, a s druge strane, sa strane predsjednika i vodstva stranke koje je to zagovaralo, ostaje pitanje čekaj što se dogodilo. Dakle, neka vrsta nepovjerenja, to je normalno i u politici i u običnom životu, da neka vrsta nepovjerenja se rodila. O tome ja govorim kad govorim o Pandorinoj kutiji. Znači, ona je otvorena. Hoće li iz nje nešto izlijetati? Ili će se zatvoriti? Ne zna se. Teško. Dakle, ovo, jer će se sada Istanbulska konvencija i dalje spominjati. Međutim, još samo da ne zaboravim, ta interpretativna izjava koja je sada također izglasana, s njom se jedan veliki dio ovih ljudi koji su pljeskali zapravo ne slaže i smatraju da je to potpuno izlišno i smatraju da to dodatno opterećuje. A zapravo ta izjava ne znači ništa, jer ratificirati možete u cjelini. Ne može se, kao što je gospođa Grabar-Kitarović recimo predložila, da se ratificira ono što je nama dobro, a ne ratificira ono što je loše. Ne može. Međunarodni dokumenti se ratificiraju tako u cjelini.
I evo, zanimljivo je da se, vi mene pitate, a zanimljivo da se žena na Pantovčaku, predsjednica Republike Hrvatske, nije oglasila ovih dana, upravo kad su trajali rješavanje ovih problema unutar stranke iz koje ona potekla, a radi se o konvenciji koja treba pomoći u borbi protiv nasilja nad ženama. Gospođo Hosor, zahvaljujem vam se na gostovanju. Puno toga ste nam razjasnili, a što će biti sa Hrvatskom demokratskom zajednicom, naravno pratit ćemo i naravno nadamo se da ćete nam ponovo doći. Hvala vam lijepa na pozivu. Poštovani gledatelji, a mi idemo na jedan zanimljiv uvodni prilog koji će biti i uvod u mog sljedećeg gosta. Sada prelazimo na glasovanje o Konačnom prijedlogu zakona o potvrđivanju Konvencije Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. Molim vas, glasujmo. Utvrđujem da je sa 110 glasova za, 2 suzdržana i 30 glasova protiv donesen zakon o potvrđivanju Konvencije Vijeća Europe o sprječavanju i borbi protiv nasilja nad ženama i nasilja u obitelji. I tako je 110 saborskih zastupnika danas podiglo ruku za ratifikaciju Istanbulske konvencije. I s tim je Hrvatska usvojila konvenciju oko koje se u posljednje vrijeme vodilo toliko polemike. Unatoč čak dva velika prosvjeda protiv ratifikacije, onog u Zagrebu i jučerašnjeg u Splitu, gdje je kritiziran HDZ i pozivalo se na odlazak predsjednika Plenkovića, pa ovo nije podrška samo prosvjednicima, ovo je podrška svim našim Hrvaticama i Hrvatima u Dalmaciji. Ovo je zapravo jedno okupljanje ne protiv nečega, nego za Hrvatsku kako su živjeli naši roditelji i Hrvatsku u kakvoj mi želimo živjeti temeljem svog kućnog odgoja. Mi se nalazimo u situaciji da predsjednik HDZ-a ne predstavlja svoje birače, već predstavlja birače SDP-a i HNS-a vezano za Istanbulsku konvenciju. To je demokratski gledano jako nezdrava situacija. I mislim da ova reakcija ljudi je i veća od same Istanbulske konvencije. Žele poštivanje svojih vrijednosti. Pa to je normalno u svakom društvu. Savjest na koju su organizatori i sudionici prosvjeda apelirali kod saborskih zastupnika pokazala se u brojkama. 110 ruku je dvotrećinska većina s kojom je Istanbulska konvencija ratificirana. A u studiju pozdravljam gospodina Ladislava Ilčića, predsjednika HRAST-a. Lijepi pozdrav, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i gledateljima. Jeste li bili jučer u Splitu? Nisam, imao sam koncert sa svojim orkestrom. Ja živim od glazbe, pa onda sam bio na koncertu, ali pratio sam što se događa. Gospodine Ilčiću, jeste li razočarani? Zapravo koliko ste razočarani? Ne, ja u stvari ne da sam razočaran, ja sam u stvari vrlo sretan, jer mislim da je za politiku jako zdravo dok maske padnu. Dakle, ovim glasovanjem danas u Saboru se pokazalo koliko naši političari ne održavaju mišljenje javnosti. A to je za jednu demokratsku zemlju katastrofa, da jednu stvar misle saborski zastupnici, a drugu stvar misli narod. I onda je to poticaj da se takva situacija mijenja. Znate, dok mi raspravljamo samo o zakonu o lovu i ribolovu, onda niko ne razumije kojeg profila. A ovako se vrlo jasno pokazalo ko je kakvog profila. HDZ je naravno tu odigrao ključnu ulogu kao takozvana demokršćanska stranka, što je sad pokazalo da jasno da nije, da su oštro skrenuli u lijevo i zato to mislim da je vrlo zdravo za demokraciju. Gospodine Ilčiću, Milanovićevu vladu su prozivali nenarodnom vladom. Kakva je onda ova vlada? Po prvi puta se pa čulo... Slična vlada. Mislim, to je vidljivo iz ovog zakona o ratifikaciji Istanbulske konvencije i same Istanbulske konvencije, ali i brojni drugih poteza. Dakle, recimo sad se radi obiteljski zakon ili recimo obrazovna reforma. U tom obrazovanju je zaista, mislim, tamo vam još uvijek recimo u program zdravstvenog odgoja s kojim sam se bavio, odnosno konkretno među predmetne teme zdravlje, još uvijek one koji su izradila SDP-ova ekipa, znači Sanja Musić Milanović, žena od bivšeg premijera Vesna Jureša i tako, ta ekipa. I isti je program, isti autori, ista bahatost. Mi smo se javljali u javnu raspravu i oni su uredno sve naše primjedbe odbacili.
Tako da ova, dakle, u velikoj mjeri ova vlada provodi isto takvu politiku. Gospodine Ilčiću, saborska zastupnica Sabina Glasovac danas je objavila nekoliko fotografija ovih plakata koji su bili u Splitu, gdje je samo napisala komentar: evo zašto je potrebna obrazovna kurikularna reforma. Tolika doza nepismenosti je bila zaista jako velika. To su bili plakati koji su držali građani Republike Hrvatske na jednom od najvećih skupova koji je održan u Splitu protiv Istanbulske konvencije. Dobro, ja kao prvo te plakate nisam vidio, ne znam da točno što ona misli. Sigurno je tamo bila slinga. Znam da je jedna žena napisala: muž mi kuva ručak i bez Istanbulske konvencije. I tako bilo je šala gdje se govorilo o slengu, očito dalmatinskom, što im ja ne zamjeram. Ali u duhu SDP-a je to da oni misle da su ljudi glupi, da su ljudi indoktrinirani, izmanipulirani i sad bi im SDP kao trebao objasniti o čemu se tu radi. Dakle, ja puno više poštujem te ljude i mislim da imaju pravo na svoj sustav vrijednosti da se za njega bore. Ono što gospođa Glasovac nije rekla, a i moja prethodnica u ovom studiju, gospođa Jadranka Kosor, dakle, cijelo vrijeme se govorilo o zaštiti ženama na nasilja, a nitko u cijeloj raspravi od pobornika konvencije nije naveo niti jednu zemlju u kojoj se situacija sa nasiljem nad ženama od trenutka ratifikacije ove konvencije, ona je usvojena u Istanbulu 2011. godine, brojne zemlje su ju usvojile još od 2012. pa nadalje, da se popravila. Dakle, ta priča je čista floskula. Dakle, nema ni jednog podatka da Istanbulska konvencija, uz sve patetične govore koje smo čuli o gospođi Mari, kako se zove, od ovog župana, supruzi i tako dalje, dakle, da se ta situacija popravila. Okay, nigdje se nije popravila. Samo ću vas pitati, je li patetično da Općinski sud u Zagrebu donese presudu da na 30 godina gdje je mladić izbao djevojku na 88 puta? Pitam vas to i pitam vas, ja sam pročitala Istanbulsku konvenciju. Pročitala sam njezin skraj, odnosno verziju koja nije objašnjenja od 33 strane, pročitala sam onu od 109 strana i gledala sam vaše nastupe zaista po svim televizijama. Pokušala sam shvatiti i pokušala sam gledati iz vaše perspektive. Nekoliko puta ste naglašavali da je tu sporno rod. Spominje se rod, to je istina. I to na nekoliko mjesta, nekoliko puta, 30 i nešto, ako se ne varam, u samoj konvenciji. Ali nigdje u konvenciji ne piše ono što se tvrdi na skupovima, da ja mogu sada doći vama i reći: ja se danas osjećam kao muško i želim da se zovem Željko, pa možete li me, gospodine Ilčiću, nazivati Željko, evo, za potrebe ove emisije, jer se želimo osjećati kao muško. Toga u konvenciji ne. Ajde krenimo od vašeg početka pitanja. Znači, strašno je kad se događa takvo nasilje. I to ne znam ko bi uopće bio. Djevojka je prijavljivala 12 puta. Da. Naše institucije dakle, ponavljam, su... Dakle, to je strašno. I nije patetično to. To je strašno. Nije to patetično. Patetično je kad neko koristi to nasilje nad ženama i nudi navodno spasonosno rješenje Istanbulsku konvenciju, a da se u 6 godina, odnosno sad već 7 godina postojanja, nema ni jedan podatak da je ona učinkovita. Upravo suprotno, u Turskoj, u tri godine nakon njene ratifikacije, broj ubojstava žena je dvostruko povećan. Razumijete, to je patetično i to je problem. Da iz čega je jasno da ova konvencija je potpuno neučinkovita i da su zagovornici konvencije imali i jedan argument da je ona učinkovita, oni bi ga rekli. Nego su oni krenuli sa jednom idejom: imamo strašnu situaciju. Da, imamo strašnu situaciju jer je svako nasilje strašno. Da se jedno dogodi je strašno. A zašto se nikad nije moglo priznati da su naše jednostavno institucije zakazale? Pravosuđe, policija. Pa, ja se apsolutno je bilo jednostavnije reći: tu smo zakazali. Pa da, naravno. I onda što treba raditi? Treba pojačati naše institucije i krenuti sa konkretnim problemima. Mi smo tražili prije pola godine konkretne podatke koliko to mjesta u sigurnim kućama nedostaje. Koliko puta ili kako često se dogodi da neka žena treba čekati na mjesto u sigurnoj kući. Nijedan takav podatak nismo dobili. Dakle, mi umjesto da se bavimo konkretnim problemima i konkretnim žrtvama i tražimo rješenje, mi uzimamo jednu konvenciju izvana koja dokazano nema učinkovitost.
svađamo hrvatski narod i sad ću doći do onog drugog dijela vašeg pitanja zbog rodne ideologije. Naravno da neće takve stvari pisati u konvenciji. Pa oni koji žele uvoditi rodnu ideologiju nisu blesavi da sve otvoreno napišu. Ali temelj rodne ideologije, mogli ste jučer čuti prekočer u saborskoj raspravi i nekoliko izvrsnih rasprava, je upravo odvojenost tog roda kao društvenog konstrukta od spola. Tu sve kreće. I sad bi mogao ponovno pola sata pričati o rodnoj ideologiji, ali taj dio smo zaista pričali pola godine. I apsolvirali. Dakle, ta konvencija jest sporna. I nama ne trebaju sporni dokumenti koji su neučinkoviti, nego nam trebaju dokumenti koji su učinkoviti i koji rješavaju konkretne probleme. Gospodine Ilčić, gospodin Zekanović je rekao HRAST više nije dio vladajuće većine. Tako je. Da li ste vi još uvijek savjetnik ministrice? Nisam. Dakle, ja sam dao ostavku na mjesto. Zapravo, sama procedura vam uvijek traje nekoliko dana. Tako i prošli put kad sam dao ostavku kad sam bio posebni savjetnik kod potpredsjednika vlade Davora Ive Stiera. Isto je trajalo par dana procedura dok se to obavi. Ali dakle, ja sam dao definitivno ostavku kao i Hrvoj Šlezak i na taj način smo pokazali da mi nismo, kako se kaže... Svih. Tako je, da mi nismo, kako se u narodu kaže, foteljaši. Znači, mi smo se odrekli tog posla koji nosi određene privilegije i financijske, ali i onog zbog čega se bavimo politikom, a to je utjecaj na politiku. Međutim, kad imate jednu, usudit ću se reći, otvorenu principijelnu opciju, bez obzira ko se slagao s nama u nekim stavima ili ne, mislim da svi naši postupci ukazuju na tu principijelnost. Dakle, nije da mi uđemo do nekakvog položaja kao što većina političara to radi, onda se drže tog političara, mijenjaju stavove, mijenjaju bilo što je samo glavno da je on na položaju. Kod nas je upravo suprotno. Znači, nama položaj koriste onoliko koliko mi možemo doprinijeti. Međutim, kad se pređe određena linija, a ova linija sa ovim skretanjem oštrom u lijevo HDZ-a, zaista smatramo pređena, mi smo tu izašli i pozvali smo sad sve stranke i pojedince koji njeguju ove vrijednosti o kojima mi govorimo, vrijednosti koje temeljno određuju hrvatski narod kroz stoljeća, na okupljivanje, na okrupnjavanje. I vjerujemo da sad kad se pokazalo da HDZ nije demokršćanska stranka, da postoji jedan ogroman prostor upravo za jednu ovakvu političku opciju i vjerujem da upravo našim okrupnjavanjem možemo ponuditi onim biračima koji su ostali bez svojih zastupnika jer su ih ti zastupnici izdali, da možemo ponuditi jednu kvalitetnu opciju i razumnu i spremnu na suradnju. Jer, pazite, HRAST nije nikad bio isključiv. Dakle, mi smo pokazali spremnost na suradnju, mi smo razgovarali, uvjeravali. Dakle, jeste puno truda smo. Znači, mi jako dobro znamo i ovdje vam zaista moram čestitati, jer rijetko koja politička stranka, imali smo to prilike vidjeti u Mostu, ali u ovoj drugoj verziji, kada su drugi puta ušli u vladu, da su zaista stranka od principa. Ono što je gospodin Zekanović rekao, potvrdili ste i sami, otišli ste sa svih pozicija koje je i zaista principi u hrvatskoj politici danas su rijetkost ili ih nema. Ali vas pitam kao osobu za koju sami kažete vjernik, obiteljski čovjek koji i štuje kršćanske vrijednosti i tradiciju. Jeste li spremni i zapravo koliko ste otvoreni prema onom što je drugačije? Da li poštujete to? Apsolutno. Pa pazite, kad govorimo o kršćanstvu, iako ja nisam niti teolog, ali jesam vjernik, dragi Bog je dao čovjeku slobodnu volju. Dakle, slobodnu volju pa da čini nešto loše i nije ga tjerao da radi. Dakle, apsolutno mi svakog čovjeka prihvaćamo i dajemo svakom čovjeku jednaku vrijednost, jednako dostojanstvo. No jednako tako ćemo kritički se osvrtati uvijek na njegovo ponašanje. Gospodine Ilčiću, sad će nam doći obiteljski zakon. Mm-hmm. Obiteljski zakon koji prvi puta kada je izišao, odnosno kada se pojavio na stranicama Ministarstva obitelji, dobio je cijeli niz kritika, povučen je u roku 24 sata. Možda je najviše zapravo šokiralo sve da roditelj koji izgubi dijete, da on više ne može se, odnosno da to više onda nije obitelj. Bilo je tu razno raznih stvari koje zapravo su bile, ja ću najmanju reći, šokantne, pa je povučen. Sada je iznešen, odnosno u javnosti procurio prijedlog, ministrica je rekla da to nije, onda radna skupina je rekla da to je završni nacrt. Kako vi gledate na obiteljski zakon oko kojih će sigurno biti isto tako jako puno prijepora kao u Istanbulskoj konvenciji? Što se tiče obiteljskog zakona, prvo da neke temeljne stvari razjasnimo. U radnoj skupini su
7 od 10 ukupno sveučilišnih nastavnika sa katedra za obiteljsko pravo u Hrvatskoj. 7 od 10. Dakle, mislim da ne može biti stručnija radna skupina nego je ta. Dakle, radi se zaista o stručnjacima iz obiteljskog prava. Njihovo mišljenje je kontinuirano ili marginalizirano ili podvrgnuto jednoj kampanji. Dakle, u ovo prvo što ste spomenuli, dakle, tu je sinhronizirano bilo, jer gospođa Nada Murganić nije imala, ona nema viziju što je to obiteljska politika, niti u jednom filozofskom smislu, niti u kadrovskom smislu. Dakle, ona vodi politiku sa istim kadrom koje je ostavila gospođa Milenka Opačić i oni njoj vode politiku. A Nada Murganić zbog svoje pasivnosti u svemu tome njima pušta da oni to rade. I radna skupina je u kontinuiranom, neću reći sukobu, nego neprihvaćanju od ministarstva. I naravno ministarstvo, čim radna skupina nešto napravi, odmah kreće, imate platformu 112, udruge, ljudi, 200 zaposlenih, oni odmah klikaju, odmah naprave jedan linč toga. A da članovi radne skupine, koji su zaista stručnjaci, nemaju često prilike niti to objasniti. A sad na meritum. Dakle, konkretno, mi smo, to moram, mogu i sad otvoreno reći, dugo pregovarali sa HDZ-om i HNS-om oko tog obiteljskog zakona. Recimo, evo, jedan dio koji se tiče posvajanja djece. HNS je inzistirao da izvanbračni partneri mogu jednako posvajati djecu kao i bračni drugovi. Morate znati da prema presudama Europskog suda za ljudska prava, ista ona prava koja date izvanbračnim partnerima, morate dati i istospolnim partnerima. Drugim riječima, ako ne želite da istospolni partneri posvajaju djecu, a ja osobno ne želim, onda ne možete niti izvanbračnim partnerima dati jednaku mogućnost kao bračnim. Dakle, brana nije između izvanbračnih i istospolnih, nego između bračnih i izvanbračnih. I upravo na temelju toga, jer je cijeli obiteljski zakon od ove radne skupine pisan sa pozicije djeteta, zbog dobrobiti djeteta koje ima pravo i na roditelje i na roditeljsku ljubav i tako dalje, za razliku od drugog pogleda gdje se gleda sa pozicije roditelja, tipa roditelji imaju pravo na djecu, nemaju pravo na djecu. Nigdje ne postoji pravo na djecu. Dakle, to pravo ne postoji, ali postoji pravo djeteta na roditeljsku skrb. I upravo sa tog pravilne pozicije, iz pozicije djeteta, je radna skupina pisala taj zakon i zato je rekla da prvenstveno bračne zajednice trebaju imati mogućnost posvajanja djece, a u iznimnim slučajevima izvanbračne. Dakle, nije ih željela staviti u istu ravan, recimo upravo zbog toga. Dakle, i tu je sad HDZ, zbog slabosti gospođe Murganić, trguje sa HNS-om. Doslovno moram tako reći, ali ne može se trkovati sa dobrobiti djece. To je slična situacija. To bi nam trebalo biti nekako prvo i osnovna briga za djecu. Tako je. Dakle, i meni je jako žao što se to stavlja na stol političke trgovine. I strahovito je poražavajući podatak koliko je usvojene djece. To je i procedure kolike su. Sreća, evo, drago mi je samo da će u novom obiteljskom zakonu ono što sam malo prolistala, da više kad roditelj se sjeti evo, nazvati jednom u mjesec dana, da to ne znači da dijete neće ići na poslanje, da će se ta stavka maknuti. Pred kraj smo emisije, moram vas pitati, pitanje pravo žene na abortus. Znate što, ajde ostavimo sad tu temu malo na ledu. Ona će isto biti. Ona bit će aktualna i apsolutno ne bježimo od nje, već sam o njoj puno puta govorio. Ali dajte da, dakle, vi ste nekako ovu emisiju kreirali na način, a možda i simbolički dobro, da sam ja došao posle gospođe Kosor, koja je zaključila, evo, ratificirali smo, kraj je dana, ratificirali smo Istanbulsko i gotovo. A ja sam tu radi jednog novog početka. Dakle, za nas je danas novi početak. Novi početak zato jer idemo u referendum. Zato jer, kao što sam krenuo ovu emisiju, dakle, kad imate političare koji ne poštuju mišljenje svojih birača, onda ti birači, taj narod mora stvar preuzeti u svoje ruke. Referendum ćete pokrenuti kada? Dostojanstvenim skupom i u Zagrebu i u Splitu, ali onda i referendum koji konkretno obvezuje vladajuće. Skupljanje potpisa, kako je najavila građanska inicijativa Istina u Istanbulskoj, će biti od 13. do 27. svibnja. Uh-huh. Znači, krenut će za mjesec dana, 15 dana od te nedelje do one nedelje 27.
Ičice se za otkazivanjem Istanbulske konvencije. Dakle, jer građanska inicijativa je znala da će u međuvremenu biti, to je pretpostavljala da će biti ratificirana. Nije se uspio referendum organizirati prije današnjeg dana, to je nemoguće bilo za sprovesti. I zato se išlo na otkazivanje. Dakle, svaka država, kako u 80. članku same konvencije piše, može otkazati Istanbulsku konvenciju, to će narod tražiti na referendumu. I ja, pazite, ja cijelu ovu konvenciju Istanbulsku ne vidim samo kao jednu neučinkoviti pokušaj, neučinkoviti dokument da se pomogne ženama, da ih se zaštiti od nasilja, nego gledam kao jedno polazište koje će odrediti u kojem smjeru će se razvijati hrvatsko društvo. Hoćemo li ići u smjeru obitelji, braka, rađanja djece, tradicionalnih vrijednosti, ali tradicionalni zaista u onom pozitivnom smislu, ono sve dobro što je nosilo hrvatski narod kroz stoljeća. Naravno, ima u tradiciji i nekih loših stvari, ali većina one koje je povijest iskristalizirala su dobre. I ta Hrvatska koja ima i domoljublje, i čast, i ponos, i vjeru, to je ono za što se ja želim boriti. Drugi smjer je ovaj u kojem se ide u smjeru rodne ideologije, dženderizma, ide se u smjeru podaništva, ide se u smjeru gubitka suvereniteta u kojem nam neko tijelo izvana će određivati nešto sa nekim dokumentom koji je potpuno neučinkovit, će nama određivati što mi smijemo, što ne smijemo, kakvi bi trebali sadržaje, odgojni, obrazovni sustav, u kulturu, u slobodno vrijeme. Dakle, oni žele mijenjati naš mentalitet, trošiti našu, kako je rekla gospođa ova iz Dubrovnika, europarlamentarka, sad se ne govorite, Šuica, u Otvorenom. Dakle, ona je kao predstavnica HDZ-a rekla da će nas to koštati milijardu kuna godišnje. Neće. Znači, neće, a ona je to rekla u tome, ne znam, evo, vidjet ćemo koliko. U tom trenutku je rekla, poslije se ispravila 140 milijuna. Okay. Evo, pri kraju u svakom slučaju, ja sam znači, za ovaj prvi smjer. Inicijativa. Ovaj smjer, kreće inicijativa. Dakle, samo da vam kažem da danas, od kad su poslali poziv preko Fejsa, da se ljudi jave za skupljanje potpisa volontera, što i sad pozivam sve da se jave za volonterstvo, u 5 sati 1826 volontera se javilo. U 5 sati. Dakle, ja mislim da će to biti ogromna akcija, da danas imamo masu ljudi koji osjećaju da je sad u pitanju i hrvatski suverenitet i one vrijednosti koje temeljno određuju hrvatski narod, za što su se i branitelji borili u ratu i da ćemo sigurno u tom toj bitci pobijediti. Moram se samo vratiti. Rekli ste, dva dostojanstvena skupa su bila u Splitu i u Zagrebu. Jučer se u Splitu orio pozdrav za koji je Vijeće za suočavanje s prošlošću reklo da se može koristiti eventualno u iznimnim situacijama. Gdje je Zašto se uvijek nekako okrene na taj politički dio? Zašto ja vam iskreno vi niste sam bili uvjeren, dole, pa ja nisam bio, ali to nema veze. Ja sam uvjeren da je to napravio neko ko ne želi dobro tom skupu. Dakle, uvijek se nađe neka budala koja, da budem jasan, na protivničkoj strani. I onda dođe tamo, zavikne neko da bi onda svi mediji pričali o tom pozdravu. Ja sam osobno bio u organizaciji prvog skupa. I mi smo tamo jasno rekli. Jeste li ljuti na policiju? Jer evo, ja ću vam sad iskreno reći, bila sam na trgu kada je bio, ali nisam bila da podržim, nego je bio dan Narcisa. Nakon što smo imali prilike vidjeti slike iz zraka Zagreba i slike iz Splita i Zagreba, ja vam iskreno moram reći, iako se ne slažem ni s brojkom od 70.000, ali kada je prikazano, pa kad mene više niko ne može uvjeriti da je u Zagrebu bilo samo 5.000 ljudi, jer je bilo puno više, dakle usporedno smo vidjeli na jednoj televiziji sliku iz avionsku iz Zagreba i iz Splita, gdje onda u Splitu kažu 15.000. Da, pa gledajte, jeste li tu ljuti malo na policiju? Nisam ljuti, ja sam u stvari, opet ću reći, zadovoljan. Zato jer u jednom totalitarnom sustavu u kojem ne postoje društvene mreže, ljudi ne mogu komunicirati osim preko nekakvih državnih medija, onda kad se plasira takva informacija, onda bi bio ljut i razočaran. Međutim, s obzirom na to, na tu interpretaciju policije da je u Zagrebu bilo 5.000 ljudi, a vidjeli smo recimo usporedbu te slike sa slikom onog skupa kad je bio 2016. Jokićeva reforma i ono. I tamo su svi mediji izvještavali da je bilo 40.000 ljudi, policija je mislim rekla 25.000, a slika jasno govori da je na ovom našem skupu bilo više ljudi. Ali dobro, sad nije to jasno, sad važno. Da. U svakom slučaju, to što vi kažete da je bilo, da je policija rekla da je bilo 5.000 je smiješno. Onda su se izvlačili. U ovom trenutku, da, kada su slike prikazane iz zraka, da, mislim, ono,
neki su čekali tramvaj koji, by the way, nije vozio. Neki su kupovali narcise. Bilo je vas koji ste nakupili narcisu, a tamo je bilo stotinjak ljudi na pamet. Ali je bilo pola trga u štandovima sa knjigama. Da, to je isto bilo za vrijeme. Ali gledajte, znate koliko ljudi ide po štandovima za knjigama dok tamo oko njih sve stoji hrpa ljudi. Ne mogu ni doći do tamo. Znači nije to baš tih sati. Gospodine Ilčiću, evo, pri kraju smo emisije. U ime obitelji je uspio jedan referendum. Kada je bila u pitanju definicija braka. Mislite li da je ovom narodu dosta, kako ste sami nazvali, ja ću citirati što ste vi rekli, totalitarističkih režima, i mislite li da je dosta? Ja stvarno vas moram pitati, jeste li ikada vidjeli ovakav sastav Sabora gdje je HNS došao na listi SDP-a, sad je taj isti HNS u koaliciji sa HDZ-om, Hrast napušta, Most je dva puta pokušao s HDZ-om ući u brak, dva puta napustio i dva puta istih razloga. Jeste li ikada, je li ikada, otkad pamtite, zasjedanje Sabora vidjeli ovakvo zasjedanje gdje više ne znaš, gdje jedan Tomislav Saucha, koji je bio član SDP-a, predsjednik ureda Zorana Milanovića, zapravo spašava ministra Marića. Mnogi to nazivaju jednim teatrom apsurda i da bi najpoštenije bilo otići na izbore. Pa, gledajte, ovako ću reći, sigurno nikad nije bila takva mi više ne znamo nestabilna ko je za koga. Situacija. Nestabilna situacija. Ali ja mislim da je to dobro. Jer ta iako ja ne volim nestabilnost, u nestabilnosti vam u stvari uvijek izlaze oni koji su destruktivni. Mm-hmm. Jel? Dakle, stabilnost za neku zemlju je dobra i važna. Međutim, dakle, profiliranje naše političke scene koje nismo mogli očito obaviti za vrijeme rata 90. godina i tako dalje, i gdje u principu, reći ću, jedna struktura, obzirom da nismo imali nikakvu lustraciju, dakle, jedna te ista struktura u različitim strankama se mijenja i nema više manje nikakav profil. To znate, nema uvjerenja. Pa evo samo još jedan primjer. Evo, zvala me jedna gospođa, neću sad imenovati ni reći ime, kratko. Minuta. Županijski odbor HDZ-a u jednoj županiji. 30 članova, 26 za ratifikaciju, 3 protiv, jedna suzdržana. I ta jedna gospođa koja je bila za, to jest protiv ratifikacije, je pitala, je neko pročitao? Ne, niko. I sad ona objasni što je problematično u samom dokumentu i niko nije promijenio mišljenje. Znači, ti 26 članova koji su bili za ratifikaciju, oni nemaju pojma o tome. Ali znaju da je predsjednik stranke za. Znači, to vam je skoro 90%. Oni su tamo zato jer trebaju održati neku svoju poziciju. Ja rekao da to uopće nisu političari. Oni se ne bave javnim djelovanjem za opće dobro. Oni su tamo zato jer njihov brat treba posao ili ovaj tam će dobiti vječničko nagradu. Zapravo se brinu samo za sebe. Tako je, politici je kraj. Dakle, mi moramo mijenjati i društvo i zato me jako veseli ovaj angažman ljudi. I mislim da će to sve ići prema dobro. Evo, poštovani gledatelji, imali ste prilike čuti. Ukoliko želite volontirati pomoć, javite se na Facebook stranicu. To je sve što smo vam pripremili za ovaj tjedan. Novi susret već u ponedjeljak u 21:30. Ugodan vikend.